A sada vas, poštovani gledatelji, pozivamo na zanimljivu manifestaciju Jaksove dane otvorenih vrata. Ja u našem studiju pozdravljam gospođu Laru Marijaš, članicu uprave Jadran Impexa. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Sandi, dobar dan. Evo i ove godine Jaks se pobrinuo da nas razveseli, informira i predstavi sve ono što nudi. Za one koje možda ne znaju, vjerujem da nije puno takvih, ali ukoliko ih ima, čime se Jaks bavi, što nudi, što prodaje? Evo ga, tvrtka Jadran Impex posluje već 27 godina i regionalni lideri smo u prodaji građevnog materijala, keramike, sanitarija, unutarnjih vrata, drvnog programa i alata i bazena i bazenske opreme. Naš najveći centar je na Kukuljanovu u industrijskoj zoni i zapravo tamo možete naći sve ove odjele koje sam nabrojala. A u našim drugim prodajnim centrima se uz građevni materijal, keramiku i sanitarije i drvo mogu i alate mogu naći i ovi još neki dodatne stvari. Naši prodajni centri su uz Kukuljanovo u Kastvu na adresi 13.57. To nam je zapravo naša izvorna lokacija od kuda smo krenuli prije 27 godina. Zatim u Crikvenici, Novom Vinodolskom i na Rabu. Mi ovdje dok razgovaramo na našim televizorima možemo vidjeti snimke vašeg prodajnog centra na Kukuljanovu. Kao što smo čuli, to je najveći prodajni centar i upravo će se ovdje održati dani otvorenih vrata. Pa što ste za nas pripremili? Sve počinje u četvrtak. Tako je. Tradicionalno krećemo sa danima otvorenih vrata ovako u ovom proljetnom razdoblju kada je i intenzitet građevinskih radova i uređenja najveći. Onako pozajmašan, da. Ove godine naši dani otvorenih vrata kreću ovaj četvrtak, 11. travnja i traju do subote, 13. travnja. Prodajni centar Kukuljanovo će biti otvoren svaki dan od 8 do 20, uključujući i subotu. Znači sva tri dana smo od 8 do 8. Svaki dan tamo, cijeli dan? Cijeli dan. Uz, naravno, izložen asortiman koji je svakodnevno tamo, bit će posebne prezentacije, navedene i edukativna predavanja i demonstracije, gdje ćemo naše posjetitelje moći upoznati sa novostima vezanim uz građevne materijale, gradnju i uređenje interijera. Stručne prezentacije vodit će educirani predavači vrhunskih proizvođača građevnog materijala koje imamo u našoj ponudi. Ove prezentacije i edukacije su li namijenjene samo, da tako kažemo, izvođačima radova, stručnim osobama ili i ljudima koji žele graditi? Tako je, zapravo namijenjene su svima. Tko voli se educirati ili čuti nešto novo, vrata su otvorena svima, ali prvenstveno nekako se uvijek profesionalci odazovu na te demonstracije i edukacije. Ali kažem, vrata su otvorena svima i svi su dobrodošli. Uh-huh. Nekako svake godine u ovo vrijeme kada organizirate dane otvorenih vrata, uvijek organizirate i neku zanimljivu nagradnu igru da biste eto, vratili ovaj povjerenje koje vam kupci već godinama, 27 godina čuli smo, poklanjaju. Na neki način vi ih nagrađujete da bi mi ste ih razveselili i odužili im se za tako povjerenje. Tako, i da bismo im se zapravo i zahvalili za vjernost svih ovih godina. Ove godine isto imamo pripremljenu nagradnu igru. Nazvali smo je Svaki dan poklon vrijedan. U četvrtak je glavna nagrada električna kosilica i plinski roštilj. Za petak smo pripremili glavnu nagradu prijenosno računalo i LED televizor, a glavna nagrada cjelokupne manifestacije dana otvorenih vrata je hidromasažni bazen i vikend korištenje Renault vozila iz našeg sponzora Adrie PA. Odlično. Kako ćete, nagrade ćete izvlačiti svaki dan? Znači ovako, u nagradnoj igri sudjeluju svi računi
sa minimalnim iznosom 100 kuna. Svaki dan se znači izvlače u 19 sati kuponi koji su ubačeni u predviđenu kutiju za to, dok će u subotu u nagradnoj igri sudjelovati svi kuponi koji nisu izvučeni, znači u dnevnoj nagradi, odnosno osim ta dva kupona od četvrtka i od petka. Evo, vidjeli smo postaje, doista su zanimljive nagrade, za svako može pronaći nešto za sebe. Tako je, svako ima neki interes. I korisne su u svakom slučaju primjenjive. Znači nije nužno da mora biti samo ono striktno što je kod nas, nego i neka šira paleta da se svi nađu zadovoljni. Ono što također kupci vole, svi mi volimo, to su popusti. Tako je. Na danima otvorenih vrata pripremili smo mnogo zanimljivih akcija i dodatnih popusta našim kupcima. Tako da, evo, pozivam sve, dugo bi trajalo da bi to sad sve nabrojila i naglasila što je, o čemu se sve radi i svaki odjel ima svoje, pa zato pozivam sve gledatelje da nam se pridruže, da dođu, da nas posjete, da vide zapravo što nudimo, da vide novitete koji se javljaju, a njih, vjerujte, ima svako malo i trudimo se držati korak sa tržištem i sa proizvođačima i sa svim novim i modernim što se nudi na tržištu. U Jadran Impexu vi nastavljate obiteljsku tradiciju. Tako je. Tvrtku je osnovao vaš otac. Tvrtku je osnovao moj pokojni otac i njegova dva partnera. I vjerojatno bi bio danas ponosan da vidi kako je tvrtka daleko dogurala i što sve nudi i kolika je opseg proizvoda koji se ovdje mogu pronaći. Je. I ujedno sve to i dalje, znači, i lijepo funkcionira zbog mojih kolega tatinih partnera, gospodina Hodanića i gospodina Bradića. Evo, ja sam se njima pridružila unazad par godina i evo sad zajedničkim snagama vodimo i dalje tvrtku. Onaj ko planira neku gradnju, recimo gradnju kuće, zapravo kod vas može naći sve? Apsolutno sve zapravo. Naš moto, naš reklamni moto je JAKS, materijali koji grade dom. Međutim, ja bih dodala materijali koji grade i uređuju dom. Kod nas zbilja možete naći apsolutno sve. Od samog početka neke gradnje, takozvanih grubih radova, i uređenja interijera u vidu keramike, drvenih podova, vrata, sanitarija, na kraju krajeva i okoliša ukoliko se radi o nekoj kući. Tako da tu su, znači, i novogradnje i adaptacije u našem nekom, kako mi to kažemo, nekom portfelju zapravo izgradilo se sa našim materijalima, odnosno ono što mi prodajemo, mnogo privatnih kuća, stambenih zgrada, apartmana, poslovnih prostora, autokampova. Mnogo je fasada uređeno u ovoj obnovi, energetskoj obnovi, fasada za energetsku učinkovitost, tako da zbilja, evo kažem, pozivam svih da dođu, svi će biti dobrodošli. I ovo su zapravo dani kada smo svi na okupu, cijeli dan, i bit će nas još kolega iz drugih centara, će nam doći, ajmo reći, kao neka pomoć, tako da ćemo se zbilja moći posvetiti svakom kupcu i potencijalnom kupcu i nekom budućem kupcu, nekom koji je zainteresiran, kome sada zbilja trebaju naši proizvodi, ili nekom ko će se samo informirati i dobiti zapravo sve podatke. I naše prodajne osoblje, naši kolege su vrlo susretljivi, educirani i pomoći će i sugerirati zapravo sve što vam treba. Ono što vas također karakterizira je brza dostava robe. Dakle, imate mnogo toga na lageru i obično kada nešto gradimo, svi smo vrlo nestrpljivi i moramo zadržati nekih rokova. Vi ste tu također vrlo brzi, a imate i vlastiti prijevoz? Imamo vlastiti prijevoz, međutim, mi jako puno koristimo naše kooperante, vozače, tako da tu imamo već dugogodišnju suradnju, jer volimo da svi zapravo u zajednici i živimo i radimo. A što se tiče raspoloživosti materijala, evo, to je naša jedna od velikih prednosti, jer naš prodajni prostor, prodajni centar na Kukuljanovu, odnosno cijeli skladišni prostor,
je naše centralno skladište i tamo zbilja, ja mislim da dođete sada i da poželite izgraditi obiteljsku kuću da biste mogla uzeti sve što vam treba, eventualno ako nije neki specifičan materijal što se mora naručiti. Ono što svi volimo dobiti je kvalitetan savjet i ljubazno osoblje. To je također ono što je odlika Jadran Impexa. Tako je. Naši prodajni savjetnici se zbilja posvete svakom kupcu, saslušaju, podijele savjete, educiraju, tako da se možete propustiti njima u ruke, zbilja nećete pogriješiti i bit ćete izuzetno zadovoljni. Da bi to mogli i oni prolaze edukacije? Tako je. Oni prolaze isto edukacije od strane naših dobavljača, odnosno proizvođača. Sami se educiraju, tu je i neko iskustvo s godinama koje se stekne, tako da evo, sve to lijepo štima i lijepo klapa. Odlično. Evo, poštovani gledatelji, ja svakako iskoristit ću još jednu priliku da vas pozovem. Dakle, od četvrtka do subote, dakle, uključujući subotu, svaki dan do 20 sati da posjetite Jadran Impex na Kukuljanovu. Naime, tamo se održavaju dani otvorenih vrata, dobit ćete kvalitetan savjet, dobit ćete i popuste, dakle, tih dana i mnogi proizvodi su na popustima, a ukoliko potrošite najmanje 100 kuna, moći ćete sudjelovati u nagradnoj igri sa vrijednim nagradama koje smo spomenuli, a to su kosilica, roštilj, kompjuter, televizor, hidromasažni bazen ili korištenje vozila Renault u suradnji sa Adria PA. Za jedan vikend. Ja vam se zahvaljujem, gospođo Marijaš. Želim vam naravno i dalje puno uspjeha da nastavite. I nadam se da se vidimo, da ćete i vi malo svratiti. Naravno da se vidimo. Vidimo se naravno na Kukuljanovu u Jaksu, biti ćemo i mi i naše kamere, a biti ćemo i mi privatno kao i uvijek do sada. Hvala lijepo. Hvala vama.